piramida sa višnjama sastojci potrebno je 1 le mleka 5 kesica pudinga od vanile 20 kašika šećera 250 g margarina 100 g šlaga 1 pakovanje 500 g lisnatog testa 500 g višanja dekoracija 200 g šlaga priprema odvojiti 2 dl. mleka a ostatak staviti da se kuva. Razmutiti puding i šećer sa 2 dl. mleka. Skuvati puding i ostaviti da se ohladi. Kada se ohladi dodati izrađen margarin i dobro umutiti mikserom. Šlag umutiti sa dva dol vode i dodati ga pudingu. Promešati varjačom lisnato testo razvući što tanje, širina da bude kao dužina pleha od šporeta. Od lisnatog testa iseći 15 kajševa petcem širine slagati višnje jednu do druge celom dužinom kajša i umotati u rolatić. Ponoviti postupak sa ostalih 14 kajševa. Staviti da se peče na 200 stepen C20-25 minuta. Kada se ohlade rolati sa višnjama. Uzeti tacnu i ređati. 5 rolata pa fil 4 rolata, fil 3 rolata, fil 2 rolata, fil 1 rolat, fil odgore ukrasiti šlagom. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.